ovdje na ovim daskama Hrvatskog kulturnog doma na Sušaku desit će se premijera predstave Na krovu, koprodukcije kreativnog suvremenog kazališta Krila i Teatra Oz, neovisnog kazališta za djecu iz Mošćeničke Drage. Dakle, predstava, glumačko-lutkarska predstava Na krovu, koja je autorski projekt Jorge Correa Betancourta, predstava za djecu, koja priča o tri dimnjačara koja provode svoj jedan neobičajeni dan na krovu, na jednom poetskom krovu kojeg možete vidjeti ovdje. I dakle, dešavaju im se razne stvari koje su neuobičajene. Predstava na neki način govori o sreći i nesreći, da li se s njom rađamo, da li je nasljeđujemo. Narod vjeruje da sreću donese nekakve stvari kao što su ustati na desnu nogu, pokucati tri puta u drvo, a nesreću recimo crna mačka i tako te ostale druge stvari. Upravo se demistifikacijom tih urbanih mitova i predrasuda bavimo u ovoj predstavi. To je za uzrast predškolski i, ajmo reći, rani školski uzrast i roditelje. Jer svatko tko voli kazališnu izvedbenu umjetnost može u svakom slučaju naći nešto za sebe, a predstava je vrlo slojevita, tako da na jedan način to mogu shvatiti djeca, a na drugi način roditelji. Ovako, produkcija između Krila i Teatra Oz nastala je jednim projektom Teatra Oz pod nazivom Circus Cumulus. To je bila, dakle, ekološko-glazbena predstava koja je nastala prošle godine. Ovdje je Jorge sudjelovao kao izvođač i na neki način upoznao se sa našim radom i kazalištem za djecu i na taj način se zaljubio upravo u taj vid kazališta i krenuo istraživati sam kako bi kroz godinu dana, dakle, došlo do ovog projekta Na krovu. I vrlo smo zadovoljni sa našom suradnjom i koprodukcijom i mislim da bi sva neovisna kazališta u Hrvatskoj trebala razmisliti o tome da se spoje i da zajedno rade, jer biti sam sad u ova teška vremena nije definitivno lako. Htjela bih samo reći za kraj, vezano za tematiku ove predstave, probajte biti sretni, naći svoju sreću i ako ona nekad nestane, nemojte gubiti nadu, jer sreća je protuha i ona se uvijek vraća kući. Ako ti ne pljuneš točno tri puta,